Serijski auto, znači mi smo sad pretvorili recimo C2 ili Concept 2 kako su ga neki zvali od razvoja koji je tekao godinama i sad smo otkrili recimo finalnu verziju tog auta i to je Nevera. Znači serijski auto koji kreće sad u proizvodnju i isporuku kupcima, sljedeći par mjeseci je homologiran i tj. Homologacija sad završava u sljedećih nekoliko mjeseci prije isporuka kupcima. Ono što je zanimljivo kod auta je da dosta pomiče neke granice u smislu performansi. Znači, najsnažniji je serijski auto i je proizveden sa 1900 konjskih snaga, ispod 2 sekunde od 0 do 100, ispod 9 sekundi na četvrt milje, što ga čini najbrže ubrzavajućim autom ikad na cesti. Osim toga ima najveći baterijski paket od 120 kWh, znači najviše skladištene energije od bilo kojeg auta trenutno na tržištu i najbrže punjenje sa 500 kW maksimalnom snagom punjenja. Znači, on je nama na neki način pokazatelj onog što mi možemo u smislu tehnologija, što možemo raditi za druge proizvođače kao što su Porsche ili Hyundai koji su naši investitori i shareholderi u firmi. Znači sa tim pokazujemo što mi možemo raditi za njih, ali naravno da želimo izgraditi snažan biznis u proizvodnji sportskih automobila. Koliko je ovo krvav posao i kako je moguće da je ovako nešto moguće u Hrvatskoj? Pa krvav je tako da 1000 ljudi sada, mislim godinama je to raslo, jel? Godinama radi dan i noć, neprospavane noći na stvaranju ovoga i zapravo smo krenuli u državi koje nije bilo znanja za ostvariti ovako nešto. Na početku sam krenuo, sam mi rekli na fakultetu u Hrvatskoj nemoguće proizvesti auto, što prije odustane što će manje ljudi s tobom potonuti. Mi smo morali stvoriti to iskustvo, to znanje. U početku se nismo mogli priuštiti strane stručnjake, sada možemo, pa imamo preko 40 nacionalnosti ljudi koji donose puno iskustva, ali smo zapravo izgradili, na to sam najviše ponosan, tim koji je u stanju razviti proizvest najkompleksniji auto ili auto koji ima ovakve performanse u Hrvatskoj, znači od početka do kraja. Koliko je potencijalnih kupaca? Prošli tjedan smo imali predstavljanje za medije, znači svjetski mediji su došli u Zadar i na Pag, gdje su testirali auto na stazi i na cesti. To nam je bilo dosta važno i prilikom testiranja su oborili neke svjetske rekorde. Najznačajniji mediji u autoindustriji, na primjer Top Gear, su ocijenili auto ono savršenim ocjenama. To nam je bilo jako važno i jako smo ponosni na to da naš proizvod je uspio dokazati da je sve ono što smo rekli da je, a i oduševiti svjetske novinare. Sada tjedan dana kasnije tu u Dubrovniku smo pozvali naše kupce, potencijalne kupce i distributere, dilere koji prodaju naš auto diljem svijeta. Mi imamo preko 20 lokacija u svijetu gdje se auto prodaju, u dealershipovima koji prodaju i Bugattije, Ferrarije, Koenigsegge i tako dalje. I svi su oni došli tu u Dubrovnik na ova tri dana gdje ćemo im predstaviti firmu i auto na različite načine. 80 ljudi je došlo. To je dosta dobro s obzirom na restrikcije koje su sad na putovanju. Bilo je dosta i otkazanih letova i tako dalje. Ljudi su uspjeli se snaći većinom. Imamo ljudi iz Amerike, Japana, cijele Europe, Engleske, iz cijelog svijeta. Dosta ljudi je iz Amerike došlo. Mi našim kupcima i gostima i zaposlenicima kažemo da je testna vožnja ovdje na javnoj cesti, se trebaju poštivati prometni propisi. Nažalost, jedan kolega to nije baš izvršio na taj način. Žao nam je zbog toga, ali evo, bila je policija, razgovarali su sa vozačem. Bit će, nadam se, propisno kažen, kao što bi svaki drugi bio propisno kažen. Mi ćemo više paziti i još više naglašavati vozačima da se drže propisa. Je li to direktor prodaje, vaš Ćorić, ko što se nagađa u medijima? Ćorić. Ćorić, jel Ćorić, ja sam dobro rekao. Ne znam je, šta smo bili rekli? Informacija koju policija objavlja. Ok, mislim, nećemo privatne informacije iznositi.
Dobro, ipak je bila dobra reklama, onako 230 prekoraca. Potražena je reklama bila jučer. Nije nam potrebna reklama, pogotovo ne u Hrvatskoj, naši skupi su internacionalni. Nije nam drago bilo vidjeti da se to radilo na cesti i da je policija morala intervenirati. Žao nam je zbog toga.